Blagdan svetog Jeronima proslavljen je u prošli ponedjeljak u župi Meterize. Ove godine misno stavlja i procesiju predvodio je gvardijan samostana na Visovcu, fra Mate Gverić. Sveti Jeronim velikan je kršćanstva, a njegov život dobar je primjer vjernicima u godini vjere. Pa, ja bih kao župnik rekao da se Jere još nije udomaćio. Nekako, ajde. Tu on se polako ulači, ali nije to još ono kako bi trebalo biti. S obzirom na, recimo, profil i veličinu njega kao sveca. Eto, to je, za mene to je jedan od najvećih svetaca u kršćanskoj starini, rano kršćansko vrijeme, doba patristike i crkveni otaca. On je svakako jedan, recimo, genijalan lumen, on i Augustin tu stoje kao najjači, sigurno. Župnik Klarić ističe kako vjernici župe Meterize dosta su povezani i sa svojim rodnim župama. To je zapravo velika smetnja u pastoralove župe, jer ljudi fluktuiraju između svoje rodne župe i ovdje župe gdje su se doselili. Međutim, njima je više srce gore nego ovdje. To je problem. Pogotovo recimo vikendom, i problem je i djecu zadržati, jer roditelj kad idu gore, onda ne može ostati ovdje djecu, nego idu zajedno. Prema tome, vi često puta nemate ni prvo pričesnike, ni krizmanike, ni nedljone. Jer zamole roditelji, idemo gore. Prema tome, ne mogu djeca ostajati tu, nego zajedno. Ali ja sam i pohvalim to, u svakom slučaju, i bit će mi drago. Ako gore rečete, vi svome didu ili bake, jer slučaju mi danas idemo na misu, jer moramo mi kao pričesnici, krizmanici. Eto. Mada ima i Frama u župi i treći red Svetog Franje. Treći red, nažalost, nema. Nešto malo bilo je, ali to je već, mislim da trebalo malo poraditi o tome. Frama je prilično aktivna, ali dolaze te smjene generacije, recimo sad jedna velika grupa koji su bili do sada, recimo, oni stupovi Frame, oni sad ide na fakultete. Sad oni će svjerojatno uključuju se gore po centrima Zagrebu i Splitu. Ali ovdje dolaze sad mlađi i to je uvijek malo lom mali kad se, recimo, po koja veća grupa odcipi od njih. To su lomovi malo. Ali dobro, Frama prilično je aktivna, ja sam s njima zadovoljan. A ti, ja sam reći, ja imam dvije crkve, u stvari sve su naše hrvatsko-katoličke crkve, ali ovdje poštivam Svetoga Jeru, držim ga svoga sveca, hvala Bogu, a u Mirloviću Sveti Jakov, ne mogu se odreći starih korenja, Bože moj, svoje kuće kamene, di to, možda, ovdje smo, jel? Ali treba slaviti Svetog Jeru? Svetog Jeru slavim, da, to sam i došao ovdje. Zato sam u nošnji ovdje isto slavimo Svetoga Jeru, hvala Bogu. Vjernici u ophodu oko župne crkve zaustavili su se ispred kipa pape Ivana Pavla II. Svi su zajedno tu izmolili zdravu Mariju, molitvu koju je pokojni papa posebno imao na srcu.